U Mostarskoj gradskoj vijećnici održava se prvi po redu regionalni forum Europskog parlamenta mladih Mostar. Na regionalnom forumu bit će upriličena simulacija Europskog parlamenta na kojoj će sudjelovati oko 50 učenika srednjih škola iz Mostara. Cilj je projekta srednjoškolcima približiti praksu Europskog parlamenta i procesa koji se u njemu odvijaju, ali i omogućiti upoznavanje mladih iz cijelog Mostara i unaprijediti njihove vještine javnog govora. Oni su podijeljeni u 5 timova, odnosno komiteta, i svatko od njih će imati određenu zadanu temu na koju su pisali rezoluciju i u konačnici te će rezolucije prezentirati, slagati svojim kolegama i oni će onda glasovati i zabirati najbolje. Regionalni forum najavljen je u 4 grada u kojima Europski parlament mladih djeluje, a to su Banja Luka, Mostar, Sarajevo i Tuzla. A evo što su nam povjerili mostarski srednjoškolci. U regionalnom forumu mislim da je ovo jako odličan događaj jer nas uči o funkcioniranju Europskog parlamenta, tako i razvija naše sposobnosti govora u vezi debatnom smislu i tako proširuje naše znanje o dotičnim temama. Na regionalni forum sam se prijavila s očekivanjima da razvijem svoje govoračke sposobnosti, da dobijem nova poznanstva i da proširim svoje vidike, znači o temama kojima ćemo danas raspravljati. Došla sam ovdje kako bih razvila svoje govore sposobnosti, naučila se argumentiranoj raspravi. Također mislim da je ovo savršena prilika da kažemo svoje mišljenje, jer na mladima svijet ostaje i naš glas se treba čuti. Prijavila sam se na regionalni forum zbog nekih novih iskustava i da razvijem neke vještine govora koje mi možda nedostaju. Inače, Europski parlament mladih u BiH osnovan je 2013. godine kao dio mreže neprofitnih i nevladinih organizacija u 41. zemlji Europe. Najznačajniji cilj organizacije je potaknuti razmišljanje o aktualnim socijalnim i kulturnim problemima, kao i promocija demokratskih vrijednosti i utjecaj na mlade kroz neformalne inovativne edukacijske metode.